Dogodila se jedna interesantna situacija, znači dan prije ili čak dva dana prije Njemačke, kad smo igrali to četvrtfinale, za večerom, dan ranije smo naručili ulaznice koliko nam treba, međutim, pola igrača je dobilo sve ulaznice, druga polovica je dobila samo 50%. I nakon toga smo skupili sve te kuverte koje su nam došle i Zvonimir Boban kao kapetan je otišao kod Čire Blaževića i zamolio ga da ipak riješi taj problem. A mi smo, ajmo reći, napravili jedan mali bojkot, nismo ostali na večeri, nego smo otišli u obližnje selo gdje je bila jedna pizzerija i od negdje od 9 pa do ponoći smo tamo sjedili, jeli pice, smijali se, zezali se, dok je naravno naš selektor Čiro bio lud tamo, molio nas da se vratimo, međutim dok on nije rekao da je sve sređeno, tek onda smo se vratili nazad.